Dobrodošli u treće izdanje emisije Sprint. Ostanite i dalje uz program Kanala 5 jer slijede najzanimljivije sportske priče. U rubrici O njemu se priča ovoga tjedna ugostili smo Hrvoja Vejića, koji nam je otkrio najsočnije detalje njegove igračke karijere. Današnji gost rubrike O njemu se priča je Hajdukov igrač, to je sada iz Primorca, da se ne bi prevarili, Hrvoje Vejić, dobrodošao. Hvala. Evo, za početak, Hrvoje, da se mi malo prisjetimo nekih tvojih početaka. Početci su uvijek teški, kakvi su bili tebi? Pa dobro, ja sam koji svi klinci počeo igrati malo u Pločama sa ekipom i onda je to malo nam ušlo pod kožu i počeo sam tako u trećoj ligašu Jadranu iz Ploča, u mom matičnom klubu. Nakon toga sam imao dosta nekarakterističan put za nogometaša. Krenio sam na fakultet sa 18 godina u Dubrovnik. Tamo sam malo trenirao sa Dubrovnikom koji je tad bio prvo B ligaš. Malo sam neke nastupe igrao za njih. Onda sam se vratio u Jadran igrati u trećoj ligi. Ukazala mi se prilika otići na probu u NK Zagreb. Tamo sam proveo neki 10 dana na probi i potpisao četverogodišnji ugovor sa 20 godina, znači prilično kasno. I prvu godinu sam posuđen u Lučko, prvu polusezonu u Lučko, drugo u Inker, tadašnji Zaprešić, i onda sam drugu godinu počeo igrati za Zagreb standardno i onda je to malo krenulo profesionalno, malo ozbiljnije. Dok si bio dječak, dok još nisi počeo igrati profesionalno i nogomet, za koga si navijao? Pa za Hajduk uvijek. Mislim, Hajduk je ovdje u Dalmaciji, u regiji broj jedan i san je svakog dječaka da igra za Hajduk. Meni se to ostvarilo i stvarno sam na to ponosan. Mislim da se vratim unazad da bi opet sve isto. Da, upravo sam te htjela pitati za Hajduk. U Hajduka si osjetio stvarno i one ljepše stvari, evo nažalost sada i one ružnije stvari Hajduka. Bio si miljenik Torcide, nosio si kapetansku traku. Malo se prisjeti tih lijepih dana. Pa dobro, u Hajduk sam došao 2001. godine kad je Hajduk bio prvak i to je bilo stvarno vrijeme neke sportske euforije u gradu i Ivanišević je mjesec dana nakon toga osvojio Wimbledon. Bilo je sve super i stvarno sam bio najsretniji na svijetu što sam upao, ali isto došao sam u Hajduk, može se reći, na mala vrata, tako da nisu bila velika očekivanja od mene toliko, nisam bio neko zvučno pojačanje jer sam dolazio iz Zagreba. I mislim da sam se odmah prvu godinu izborio tu i za mjesto i za status. Poslije toga je bila sve to jedna nadogradnja. Normalno je, zahvalan sam bio i suigračima i upravi tada koja me podržala i navijačima. I jedini je problem bio što prve dvije godine nismo osvojili nijedan trofej i to me dosta kopkalo. Ali onda je došlo 2003. kup, 2004. prvenstvo, 2005. prvenstvo. Što se, Hrvoje, događa dole? Zbog čega su se našli neki problemi u klubu i zbog čega se to sve događa? Problemi su većinom s mog stajališta, radi ove krize i svega, došlo je do problema sa financiranjem. Napravljena je bila pretvorba i došli su neki novci u klub i tu se gradila jedna dobra momčad. Po meni je to bila stvarno dobra momčad, ali očekivalo se od momčadi isti taj trend da osvoji prvenstvo. Nažalost, Dinamo je te godine bio i skuplji igrački, ne bih rekao kvalitetniji, ali kvalitetniji na drugim poljima o kojima se danas puno više priča nego što se tada pričalo. I mi smo to prvenstvo izgubili, možda nezasluženo, ali jednostavno ta momčad više nije dobila priliku da dalje nastavi igrati, nego je ta momčad onda etiketirana i polako je počelo se te igrače odbacivati, Černata, Šerića, mene, koji je još bio, Živkovića prije toga i tako dalje. I jednostavno smo polako počeli sve te igrače koji su na tržištu malo više vrijedili, počelo ih se micati i etiketirati. Nažalost, sad imamo jednu momčad koja je dosta prosječna, koja je dosta skupa, a puno lošija od one koja nije bila puno skuplja, a bila je puno bolja na terenu. Tako da mislim da nije baš bio pogodak, ali nije na meni da sudim. Vrijeme će pokazati najbolje šta će biti sutra. Danas kažu da se radi jedan zaokret prema mlađima, prema jeftinijima. To je sve u redu, ali vidit ćemo se na terenu kako će to sve izgledati. Ja se nadam da će biti najbolje. Ja stvarno želim da Hajduk osvaja trofeje i da se veselim iako Hajdukovac tome. Nažalost, skeptičan sam malo prema tome, nisam baš siguran da će to baš tako biti, ali kao što sam rekao, nadam se da hoće. Dolaskom trenera Balakova bio si uvijek
među 18 igrača i među 11 igrača. Što se promijenilo? Nekako su te odjedan put odbacili i morao si na pomoć na terene. Meni se to je počelo već ima par godina od kad sam se vratio. U stvari sa dolaskom Svaguše počeli su ti pregovori oko ugovora. O tome sam već dosta pričao, pa da se ne vraćam. Gdje sam stvarno učinio sve što sam mogao da klubu i smanjim troškove i dan sve od sebe i na terenu i van terena, ali jedno vrijeme sam bio i trenirao ujutro u 7 sati po mraku, trčali 2 sata i tako, ono jedno čisto maltretiranje. Gdje sam mogao ja klubu napraviti dosta problema sa nekakvim tužbama i to, ali mislim da to nije bilo dobro za klub, jer to mi nije radio klub, meni klub nikad ništa nije napravio dobro, nikad nije napravio ništa loše nego samo dobro, ali neki ljudi koji su u to vrijeme predstavljali klub su mi napravili jedne vrlo loše stvari, ali nema veze, to ide njima na čast. Znači to se malo potezalo, puno se o tome pisalo, puno se pričalo, tako da je jednostavno dosta se pisalo i krivo i lažno, što je nekim drugim ljudima išlo u korist, meni najmanje. Tako da su da je malo navijačima to sve dozlogrdilo i okrenuli su se prilično protiv mene. I to je sve išlo jedno za drugim i kulminiralo je poslije ti utakmica u Stoku i u Zadru i poslije toga sam se ja ozlijedio i malo tetivu noge, pa onda slomio ruku i tu je na terenu ta priča završila. Sad je zadnje što su pokušali da sa tim sto brečom, to nije nikakav problem. Počeo sam u trećoj ligi. Pa dobro, sad ne znam, najplaćeniji. Trenutno nisam najplaćeniji, trenutno sam jedan od lošije plaćeni u trećoj ligi, jer plaću ne primamo onako već. Upravo sam to htjela pitati, svi pričaju i svi kad pišu po raznim portalima, komentiraju, govore lako njima, imaju velike plaće, ali to nije tako kada ti svoju plaću moraš raskidati na plaće par mjeseci nema, kad ne dođe. Stvari, plaće nema, plaća je trenutno nula, u zadnjih 6 mjeseci nula. U biti samo troškovi poreza i davanja, sve što je na teret igrača, PDV-a i ostaloga, to je sve, to smo znači u biti u minusu u zadnjih pola godine. Onda govore kao je, okej, ali to stoji na papiru, to će se naplatiti. Ko to zna šta će biti, kad će se naplatiti? Bilo bi bolje da plaćaju odmah, ali očito da je problem sa financijama u klubu vrlo velik. Trener Mladina je zadovoljan tvojim dolaskom. Mladina je, mislim, super. Trener jedan sa prvoligaškim iskustvom, sigurno da njegov rang isto nije treća liga, ali i on je stavio tu se na pomoć Hajduku da se izbori ta druga liga kao ta filijala Hajduka, da bude primar iz Dobreča gdje će se kaliti mladi igrači. To je u principu dobra ideja, sad nisam siguran koliko je ona u ovom trenutku baš bitna za Hajduk, pošto Hajduk ima problema sa financiranjem samog sebe, još da financira jednu svoju filijalu. Ne znam koliko je to trenutno pametno, možda je to s tim trebalo sačekati neka bolja vremena, ali nema veze. Sad smo tu gdje jesmo, u Stobreču i dobro je za sad. Što misliš napraviti po završetku? Ti bi se htio dogovoriti, oni ne žele da zaključim. Pa nije da ne žele, ovo što smo zadnje razgovarali, to je u biti su nastajališta približno jednaka, samo sad je tu problem nadzorni odmor, sastane se, ne sastane, treba do odobrenja ovoga, onoga, to dosta sporo ide. A mislim da sa gubitkom vremena smo na gubitku svi. Mislim da se to trebalo već riješiti i vrlo jednostavno se moglo riješiti, ali nadam se da će se riješiti ovih dana, da će to biti. Evo da se prisjetimo, naravno igrao si za našu reprezentaciju, ove godine očekuje nas Europsko prvenstvo. Možeš dati neki svoj osvrt? Pa ja sam bio 3 godine manje više kad sam bio zdrav, standardno pozivan, malo mi je bilo, mislim nisam baš skupio nešto puno nastupa, ali s obzirom na konkurenciju ja sam prilično zadovoljan sa tim reprezentativnim dijelom karijere i gdje je vrhunac bio na prošlom Europskom prvenstvu 2008. gdje sam čak i odigrao jednu utakmicu. Tako da mislim, znam dobro našu momčad, mislim da može puno. Ovo što su napravili u Turskoj, puno je diglo samopouzdanje pred Euro. Čak da može se reći da nam je dobro došlo to što se nismo plasirali direktno, nego da smo išli u to doigravanje, pa smo kroz to doigravanje i vratili samopouzdanje i vjeru i navijača i momčadi u sebe. Evo za sam kraj razgovora, možda ti se više i ne da pričati o tome, ali Hajduk, mlada ekipa, evo, nažalost protiv Istre su izgubili.
dva vrijedna boda, ostali su neriješeno. Kako možemo očekivati završetak prvenstva od naših najdražih bilih? Pa, mislim da je realno svoje drugo mjesto i bilo bi dobro kad bi se ta momčad do ljeta stabilizirala. Znači da ne bi bilo dobro da dođe šesti mjesec, da mi opet ne znamo ko nam igra i da jedan prosječan navijač ne zna koji igrač igra na kojoj poziciji. Bilo bi dobro iskoristiti ovu polusezonu da se stabilizira momčad, da znamo s kim raspolažemo iduću godinu i odmah krenuti sa jednom prilično uigranom momčadi u novo prvenstvo. Ovo smo praktički potrošili jer smo drugi, ispali smo iz kupa, znači što prije zaboraviti. A normalno da ovakve utakmice protiv Istre nisu dobre za samu atmosferu u klubu i oko kluba. Ali opet donose i nova saznanja na koje igrače se može računati. Evo, kao iskusni igrač, nekolicina je tvojih mlađih kolega, imaju sličnih problema upravo u nogometu. Ili bi mogao dati nekakav savjet što i kako da rade? Sigurno da si skupio dosta iskustva do sada. Pa dobro, mislim, stvarno imam dosta iskustva i sa tim ugovorima, pregovorima, jer sam cijelu karijeru praktički proveo bez menadžera sa svojim savjetnicima koji su mi dosta pomagali. Tako da svaki nogometaš ima svoju priču, svoj slučaj, svaki dogovor ili ugovor sa klubom je poseban i vidim sad da Hajduk pokušava napraviti znači, za te mlade igrače iste ugovore za sve. Ja u principu nisam baš za to jer nisu svi igrači isti, ne vrijede svi igrači isto i uvijek moraju biti neke razlike među igračima. Hrvoje, puno ti hvala i hvala još jednom što si se odazvao našem pozivu i želimo ti puno sreće. Dragi gledatelji, mi krećemo dalje, idemo tražiti nove sportske teme.